manje više svi koristimo i jedne te iste tehnološke informacije, ali ih drugačije percepiramo. U tome smo različiti. Mladi danas više instant odlučuju, znači zato što su navikli da primaju i obrađuju informacije jako brzo. A opet ta brzina vam isključuje, mislim, ne znam da li smijem upotrijebiti riječ površnost, jer za obraditi bilo kakvu informaciju treba vam određena količina vremena. Tako da u biti više u svijetu je namještaja, gledam sad i mladi arhitekti kako u biti opremaju neke prostore, to su sve neki mood boardovi. To je nešto što vam znači ostaje, vi ne znam, vidjeli ste 500 ili 1000 slike ili 3000 slike ili 58 milijuna slika na Instagramu i mislite da znate, ali mislim da fali projektiranje, znači mislim da fali stvarno početi od ideje, početi od bijelog papira, početi od prostora, znači od poštivanja tog prostora, početi od nekog projektnog zadatka, od slušanja što vam klijent govori, što mu je potrebno.